U godinama nakon Drugog svjetskog rata, Titova Jugoslavija razvila se u unitarističku državu s marksističkom tendencijom ukidanja kulturno-povijesnih razlika među narodima. Jedan naoko književni spor pokazao je prijetvornost takvog društvenog sustava i nemogućnost suživota ako je netko ravnopravniji od drugih. Službena beogradska politika željela je stvoriti zajednički srpsko-hrvatski jezik, što se nakon Novosadskog dogovora 1954. počelo i ostvarivati pisanjem novog zajedničkog pravopisa. Na taj način, pod izgovorom bratstva i jedinstva, hrvatski jezik doveden na rub opstanka. Zbog toga se, potaknuta općom demokratizacijom života u 60-ima, intelektualna elita u Hrvatskoj odlučila na akciju. U sklopu ustavne rasprave hrvatski intelektualci, okupljeni prije svega oko Matica Hrvatske i Društva književnika Hrvatske, sastavili su deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Deklaracija je objavljena u zagrebačkom tjedniku Telegram 17. ožujka 1967. kao predložak za ustavni amandman. U njoj autori bez okolišanja kratko i jasno izriču da je hrvatski jezik poseban i da se oni protive njegovu zatiranju i svođenju na lokalno narječje. Taj dokument potpisalo je 18 znanstvenih i kulturnih institucija. Vlasti su deklaraciju ocijenile tendencioznom i politički štetnim udarom na bratstvo i jedinstvo. Hajku je predvodio unitarist dr. Miloš Žanko. Predsjednik Centralnog komiteta dr. Vladimir Bakarić povezivao je potpisnike s ustaškom emigracijom, što je pokrenulo val čistke i izbacivanja iz partijskih redova. U nepunih mjesec dana od objavljivanja na deklaraciju i one koji su je podupirali, bačena je anatema i o njoj se više nije smjelo raspravljati. Događaji koji su bili njezina izravna posljedica razvili su se poslije u Hrvatsko proljeće, a suzbijeni su 1971. sličnim represivnim komunističkim metodama. Tek 1990. pobjedom demokracije hrvatski je jezik dobio mjesto kojemu i pripada u kulturi hrvatskog naroda.